komentar suvišan. Zapravo sve ono što se već u Hrvatskoj jako dobro zna je dobilo svoj pravosudni epilog. Činjenica je, i to tužna i sramotna činjenica, da je, da smo valjda jedina zemlja u EU gdje je premijer i tada vodeća stranka koja sebe naziva državotvornom, koja je trebala raditi u interesu hrvatskih građana da svi žive bolje, zapravo te iste građane pljačkala, što je zapravo, sudit ću se reći, zločin ili radnja slična veleizdaji. Pljačkati svoje ljude, osiromašene građane, da bi sebi pribavljali imovinsku korist, da bi se osobno bogatili, da bi osiguravali svoje stranci ostanak na vlasti, je nešto što će ostati ono tamna mrlja u hrvatskoj prošlosti. Premijer Plenković kazao da HDZ platio političku cijenu već toga, da ovo sada neki drugi HDZ. Drugi HDZ? Pa evo, baš me zanima što o tom drugom HDZ-u kaže recimo Božidar Kalmeta, koji je i dalje ključna osoba u Zadarskoj županiji, ili zadarski župan Božidar Longin, ili gospodin Bačić, ili gospodin Jandroković, ili brojni drugi koji su srčano pljeskali Ivi Sanaderu u Ciboniju iz prvog reda kada je on rekao da će lopovi završiti u zatvoru. Baš me zanima što bi na to rekli ti članovi i podupiratelji i sada prvog reda i sada prvog reda na to da govorimo o novom HDZ-u. To je zapravo stari novi HDZ, odnosno princip je isti, sve ostale su nijanse, ili vuk laku mijenja, čud nikada.